Skinimos interneta FTP klijent koji se zove WinSCP. Download. Pokrenimo WinSCP. Evo ovdje sam već prije upisao i prijavio podatke za spajanje na poslužitelj kartelo.org. Evo pogledajte, kad vi budete ispunjavali, već je ovo predzadano, 22, napišete ime domene, ovdje je username i ovdje ćete ispuniti zaporku. Ja sam to već prije učinio, sad ću login i sad ću pisati zaporku. Evo me, sad ću novu mapu staviti. Mrmra i grunt. U toj mapi ću novu mapu. Evo, samo broj 1 dovoljno. Jer će biti više primjera. I u ovu mapu 1 ću instalirati Mrmru Content Management System. Otvaram u web pregledniku mrmra.org, biram web kreator, objavljivanje, download, mrmrabasefont.zip, zadrži. Desna tipka na upravo skinutu Mrmra Base Font, Extract All. Extract. Otvaram Mrmra Base Font mapu, označim sve, Ctrl A, Ctrl C, i ovdje Ctrl V. Počelo je prebacivanje na poslužitelj Mrmru. Web aplikaciju Mrmra prebacujem na web poslužitelj koji sam pripremio u mapu 1. Mrmra i grunt i mapa 1. Na poslužitelj kartelo.org. Otvaram adresu kartelo.org/cpanel. Pravim novu bazu podataka. Mrmra grunt. Evo, stalo je Mrmra grunt, baza se zove. Formirat ću i korisnika. Evo, Mrmra gr. Evo zaporke tog korisnika i kreirat ćemo, znači Mrmra gr. Dobro. Dodijelit ćemo tog korisnika bazi. Evo ovdje, to je bio Mrmra gr, a baza je bila
mrmra Grunt. Ed, sve privilegije, make changes. Go back, idemo ovdje na home, PHP my admin, pronalazim bazu mrmra Grunt, SQL, i ovdje ću kopirat iz FTP-a, iz baze, kopirat ću ispod, evo odavde, drop table if exist područje, do kraja, Ctrl-C, i vraćam se ovdje, Ctrl-V, go, kad idemo F5 osvježenje, na lijevoj strani vidimo 4 tablice koje nam trebaju. Evo nas u FTP, otvaram mapu include, konfiguracija, prijavljujem, dakle ovdje, evo već sam nešto toga učinio, dakle ovo je mrmra gr, tipkam zaporku i ime baze je Grunt. To pohranjujem. U web pregledniku tipkam adresu kartelo.org kroz mrmra podvlaka i podvlaka grunt kroz 1 i evo što vidimo, ne dizajnirani i ne napunjen sadržajem website mrmra bez sadržaja i bez formatiranja, bez dizajna. Što ćemo sad učiniti? Dodat ću sadržaj, ovdje pišem admin.php. Ovo je iz konfiguracije, tamo odredite ovo za korisničko ime zaporku. Evo nas, područje 1, područje, evo, 1, dodaj područje 2, dodaj područje 3, dodaj područje 4, dodaj područje 5, dodaj području 1, edit cjelina, dodat ćemo cjelina 1, dodaj cjelina 2, dodaj cjelina 3, dodaj cjelina 4, dodaj cjelina 5, cjelina 5, dodaj i sad idemo dodati jedinicu, evo edit jedinica, promjena 2, jedinica 1, dodaj jedinica
2 dodaj, jedinica 3, evo uključit ćemo ove promidžbe, dodaj, uključit ćemo i ovdje obje promidžbe, ažuriraj, i sad ćemo dodati, odaberi, dodat ćemo slike, evo, open, evo neka bude ista slika tu, objavi. Dobro, ako se slike ne vide, idemo u FTP i na mrmra i grunt, desni properties, uključujemo ovo set group, ok. I nakon ovoga bi se trebale slike vidjeti. Idemo vidjeti da li se slike vide. F5, refresh. Da vidimo početna stranica. Dobro, onda ću i na ovdje kad idemo mrmra i grunt, idemo na ovu jedinicu, desna tipka, properties, set group, ok. Da vidimo sad da li se slike vide. Vidjet ćemo, ajmo vidjeti, početna stranica, refresh, evo to je u zadnje vrijeme malo počeli su taj problem s tim slikama, ali to ćemo riješiti. Ajmo mi završiti naš posao sad, znači admin, vraćam se u admin. Edit cjeline, edit jedinice, odaberi, to smo riješili, nazad na cjeline, na jedinice, sad ćemo ovu drugu, odaberi datotek, koja je ova druga, open, odaberi opet druga, open, objavi. Dakle, onda idemo opet nazad za treću, odaberi. Da beri datoteku, evo ovu sliku, open, objavi. Sad idemo pogledati početnu stranicu, evo te početne stranice neformatirane, vidimo tri ovdje ove na home page promidžbe, kad se otvori područje 1, otvorit će se cjeline, a sad ovo idemo formatirati, to jest dizajnirati. Još ću jedan put izvesti ovaj properties set group, ok. Na mapu 1 sam to napravio. Da vidimo sad. Evo ga, sad se vide slike. Sad se vide slike i možemo ići na početnu stranicu. Evo, područje 1, kad kliknemo na mrmru imamo home page, imamo te tri jedinice koje smo i unijeli, kad kliknemo područje 1 pojavljuje se cjelina 1, kad kliknemo na jedinicu 1 pojavljuje se ovaj dio. Vraćamo se na home page mrmra. Dizajnirat ćemo naš sadržaj sad baš kao što je ova stranica Microsofta. Dakle, ovdje će biti umjesto mrmre ova ikona Microsoft, desno ćemo staviti tražilicu, sve će to biti responsive kao što vidite. Responsive, evo ga za mobitel, idemo nazad. Dakle, idemo sa 12 stupaca, kao što je sad grunt trenutno.
Lijevo će biti grid 6, desno grid 6, tražilica u grid 6 plus još klasa zadnji, jer je taj grid 6 zadnji. Onda je ovo kupnja, proizvodi, to je naše područje 1, područje 2, to je grid 12 preko cijele širine. Grid 12 isto će ubaci klasu zadnji, što je jedini, a zadnji donosi vrijednost da nema zadnje desne margine. Zatim ćemo staviti ovu sliku od Microsofta, veliku, koja će biti isto u gridu 12, zadnji. A onda imamo tri slike Microsofta koje će biti 12 dijeljeno sa 3 je 4, grid 4, grid 4, grid 4, zadnji, ovaj ovdje. A onda nam dolazi cjeline, ovo Windows, Office, Windows, to je cjeline. Mi ćemo staviti, dobro, mogu naša sva tri se pojaviti, ali recimo nek se pojave jedan ispod drugog, ili stavit ćemo da se jedna po jedna pojavljuju naše jedinice kratko. I dolje će biti dno stranice, evo ovo modro dno stranice. Znači ovdje ćemo cjeline, ovo otkrite, to je cjeline, to će biti grid 3, a sve ove tri što vidimo sad bit će pod 1, to će se raširiti naša jedna jedinica i nosit će grid 9, 3, 9, 12. Pa da, najprije ću sad skinuti ove slike, evo save as, spremi sliku kao, ms logo, evo idem u download i napravit ću novu mapu. To su slike za mrmra grunt 1. Mrmra grunt 1, evo slika i tu ću pohraniti, sad idemo ovu veliku sliku, spremi sliku kao, evo može ona biti ovo je velika slika i ove tri male, desna, spremi tri, evo ga, to su tri i više nam ne treba. Ovdje će dalje doći naše slike i dno stranice. Prebacio sam ove slike za mrmra grunt, dakle to sam prebacio, evo ih ovdje. Promijenio sam ime u slike podlaka MS, pa sam i imena slika da mi je lakše pisati, 1, 2, 3, to su one tri manje i velika je i ovaj logotip od MS logotip. Sad ćemo to konačno ići učiniti našu konstrukciju. Evo ga, sad otvaramo ovu adresu kartelo.org kroz grunt. Evo, na primjer, možemo pogledati tricu, ali idemo prije toga stil CSS. Ctrl A, Ctrl C i ovdje idemo u naš stil, umrmri, edit, Ctrl V, sve pohranjujem. Evo ga. Dakle, stil sam pohranio. Sad idem u template i mijenjam index.tpl edit. Ovdje je 6, evo razmaknut ću. Ovaj donji validator više to ne treba. Imamo 6, evo odmaknice. 6 sadržaja koji dolaze iz baze. Sad ću pogledati. Opet sam dakle na kartelo grunt.
Fertelo Grunt. Evo, recimo da otvorim tri HTML, desna tipka, pogledaj izvor stranice. Evo, najprije mi treba, ma mogu ovo sve sad da samo vidim kako mi je zgodnije pisat. Ctrl-C. Evo, ovdje ću uzorak. Znači, sve ću staviti u div class container, a onda samo pišem šta mi bude trebalo, pišem ovim načinom koji sad gore vidimo. Znači, ovako. Ovo sve, Ctrl-X. Pa ću ovdje Ctrl-V, onda opet uzmem ovo Ctrl-X. Dakle, evo, dospjelo je sve u kontejner. To bi sad trebalo biti na sredini, širine 1000. A sad, ajmo Ctrl-V, pa ću ovo Ctrl-X. Samo da imamo uzorak. Zaglavlje nam ide u grid 6. Grid 6. To je ono gdje će se pojavi logo. A i to premještamo sad Ctrl-X. Evo ovdje Ctrl-V. Ctrl-V. Sad mi... tražilica. Tražilica će isto biti grid 6. Evo, Ctrl-V grid 6, ali moram staviti i klasu zadnji, koja kaže da nema desne margine. Znači, sad ću to zatvorit. Tab. Evo ga. A možemo to sve skupa gore približit. Ovdje ovo približit. Ovaj include još jednim tabom da je pregledno. Evo, pregledni su ti divovi. Možemo ovako. Sad ovdje ide div, ovdje ide div, dakle, ovdje ide sad grid 12. Evo, kopirat ću ovo. I tu je grid 12, umjesto 6 pišem 12. I pošto je on jedini 12, on ne smije imati ni zadnju desnu marginu. Ovo ćemo sa tabom. To gore, to je područje. Zatvorit ću div. Ispod tražilice dolazi još jedan grid 12. Kopirat ću cijeli ovaj kontrol. Grid 12, ali tu dolazi img src img jednako je slike ms kroz velika jpg zatvoreni navodnici. Evo ga, to je zadnji ovaj grid donji, znači imamo dvije 12-ice, u jednom će biti izbornici, a u drugom će biti ova velika slika. Sad imamo za cijeline, ne, sad imamo one tri slike koje su grid 4, ja mogu opet kopirat tri puta ovo, ali prije ću jedan put kopirat, da bi promijenio ovo u grid 4. U grid 4. Ove prve, one imaju slike 1, evo ovako, Ctrl-C,
Kopirat ću još dva puta, takvih imam tri, Ctrl C. Jedan, dva, to su sve grid četiri, samo ova treća zadnji, ona je zadnji, a slike su jedan, dva, tri, ali jesu li sve, samo da pogledam kojeg su formata slike MS, PNG, a logo je samo PNG, ovo su drugi, a ne, jedan, dva, tri su, jedan, dva su PNG, tri je JPG, dobro, i velika je JPG. Znači, jedan i dva, i ovo je tri, jedan i dva su PNG. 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 Tri je JPG. Evo ga, to su one tri vodoravne i sad ide cijelina. Sad ću još jedan put kopirati, ali to više nije grid 4, nego grid 3. Grid 3 i ovdje ide što će biti cijelina. Evo ga. Ctrl X. Grid 3 što će biti cijelina. Sad ću opet... sad nije to. Kopirat ću ovaj grid 3 i ovo, ali ću promijeniti grid, to je ovdje, to je grid 9. Grid 9, a umjesto ovog include ide ovaj include što će biti na home page. Što će biti na home page. To je grid 9, on mora imati zadnji. Klasu zadnji i na kraju imamo dno stranice koje je 12. zadnji, 12. zadnji i umjesto ovog ide include dno stranice. Include dno stranice. To ću pohraniti. Evo ga, to je pohranjeno. Evo konstrukcije. Sad ću izaći i doći u template C, Ctrl A, delete i idem vidjeti kako izgleda kartelo. Pa onda imamo toga mrmra i grunt jedinicu. Evo ga, sve riješeno. I sad dalje slijedi formatiranje. Samo ću još nešto tu ispraviti i reći, dakle, kad kliknemo na područje 1, tad se pojavljuju cjeline. Međutim, kad nema cjelina, kad smo na mrmra kliknuli, onda je ove stolice, ove su slike pale nazad, to su ova tri proizvoda, tri jedinice, one su pale lijevo. Da one ne bi pale, mi imamo, ovdje ću ponovo refresh, Ctrl A, mi imamo ovdje u templates edit blank, evo recimo ja nešto samo napišem veze tu, dakle tu možemo ugraditi što hoćemo, to je ono što će vidjeti na home page kad je, pohranio sam, i sad kad refrešam, kad idem na mrmna, vidite ta slova, evo ih ovdje, ona drže, to je taj blank koji drži tu poziciju na kojem će se pojaviti cjeline kad kliknem cjeline. Ovo su dakle tri proizvoda. Slike su streći, nisu proporcionalno prema svojoj originalu široke, širina, visina. Pa ćemo učiniti sljedeće.
ostavio blank. Jedinica kratko. Najprije da ne, da ne zaboravimo template, refresh, kontrola, delete, uvijek nakon tih zahvata u HTML. Template, jedinica kratko. Ne, prvo me zanima koliko je 9 edit, 9 široko, 9 širina, 9, evo ga 9. 9 je širina, 745, jer nam je ono gdje su slike, 745 piksela. Dobro, sad idemo u template. Jedinica kratko. Evo slike. IMG, evo slike. Visina mi više ne treba, ona će se automatski. A širina mi treba 745. Pohranim to i isto učinim za jedinicu. Jedinica, evo IMG, visina ne treba jer će se visina automatski podesit. 745. Pohranim. Idem sad vidjet. Refresh. Evo tih stolica sad u punom. I dolje je dno. Vidimo dno ima područje ponovljeno, ima dakle znak i firmu. Evo, to je, mi smo dobili konstrukciju, sad se treba baviti dalje tražilicom, formatiranjem i ovih područje 1, područje 2, treba ih staviti vodoravno, to je ULLI, ali mi smo isto tako responsivi, znači kad idemo micat, evo, To je to. Mrmra, umjesto mrmra stavit ćemo Microsoft, samo da to vidite gdje se to radi. Opet ćemo template C jer ćemo delete. Evo gdje je mrmra, config, tu su podaci o firmi općeniti, u ovom slučaju sad samo naziv. Evo tu kad bi htjeli, ovo je naslov onaj koji ide u sam prozor. A ovo je ovdje, to mi je manje vremena sad napisao Microsoft, ali tu može ići da treba, tu može ići i IMG, SRC jednako je, pa onda jednostruki navodnici i kako smo, ms logo jpg, ali ispred su slike ms, evo ako je to pogođeno, idemo vidjeti ovdje, refresh, evo, to je tu sad slika kakva je sad, da ja to sad ne gledam, pa ću vratiti samo slova nazad, da se sad s tom slikom ne bavim, samo smo naučili kako se radi i slika. Evo, znači, dakle, možda nešto nije, ili je PNG možda ona, ali sad mi nije to važno. Microsoft, pohranit ću, zatvorit ovo, idemo u template C, refresh, kontrola, delete i pogledajmo. Dakle, evo tu piše sad Microsoft, to je
kad kliknemo na tvoj homepage, kad kliknemo, evo, homepage, kad kliknemo na područje 1, pojave se ovdje cjeline 1, kad kliknemo na cjelina 1, imamo isto ove tri za sad jedinice, a kad kliknemo na sliku od stolica, dolazimo na samu jedinicu, na cijeli tekst o toj, evo ga, i dolje je dno i područje. Evo, to je osnovna konstrukcija. Layout bi rekli, osnovna konstrukcija, responsiv potpuno. A sad treba se pozabaviti ovim detaljima koji su još preostali, a to je formatiranje tražilice i ovih vodoravnih. Pa to možemo u sljedećem videu.